Najgori trenuci u mom životu su kada moram ići kod doktora, razlog su čekaonice. Užas, najgore mi je što uvijek kada dođem u čekaonici mora biti samo par ljudi, a ja čekam 5 sati jer se od običnog ulaska pacijenta u ordinaciju do njegovog izlaska mora pričati o roditeljima, djeci i rodbini u petom koljenu i susjedovom psu. I ne znam kako je u vašem slučaju, ali mislim da je više manje isto. Pošto mrzim čekaonice, danas ću navesti razloge zašto je to tako i vjerujem da će vam 90% toga biti poznato. Lukas, video channel. Ma nemoj. Velik broj čekaonica ima televiziju i uvijek se nadam da će biti nešto zanimljivo. No, kurac. Svaki put naletim na Top Shop reklamu od pola sata ili na neku emisiju koju doslovno nitko ne gleda, a daljinskog nigdje. Super, i pošto televizije nemam baš neke velike koristi, dođem na ideju da uzmem neki časopis ili novine koji se nalaze na stoliću ispod televizora, kako bi mi to sranje bar malo skratilo vrijeme. No, uvijek se iznenadim kako su ti časopisi i novine već jedno desetljeće ovdje. Čekaonice su stvarno posebno mjesto u kojima možete na naslovnici novina pročitati događaj koji se dogodio prije nekoliko godina. A dobro, ako ništa drugo, bar možemo učiti noviju povijest i to je nešto. Što se osoblja tiče, većinom je to živa katastrofa. Kada sam u bolnici, uvijek se za pultom nalazi ona starija, glavna, nadrkana medicinska sestra za koju mi se čini da me iz nekog razloga posebno mrzi. Još su i nagluhe, pa se kao kreten moram derati kako bi shvatila što mi treba. A kada me čuje, onda mi govori da se stišam jer je ovo bolnica puna bolesnih ljudi koje to uznemirava. I što da ja na to kažem? Ništa, ispričam se, odem i psujem samog sebe što nisam krepo prije. Ali najbolje mi je kada uđem u čekaonicu i vidim da samo par ljudi sjedi i da ima mjesta koliko god hoćeš. Divota. Uvalim se ja na neko mjesto, sjedim, čekam i pizdim što sam bolestan i onda dođe neka osoba koja mora sjesti baš pored mene. Mislim, bilo bi super da je ta osoba normalna, ali nije. Ili je dovela četvero djece koja cijelo vrijeme bulje u mene, ili neki frajer ili neka žena kašlje direktno u mene i samo čekam da mi neka šlemčina doleti u facu. Ili uzmu mobitel, naslone se na mene i dopisuju se, a oni stariji smatraju da ako sjedim pored njih da sam odmah raspoložen za razgovor o tome kako je život nekada bio bolji. Samo me pustite na miru, molim vas. Svi znate za one osobe 65 do 80 godina koje su toliko zbunjene da se čudim kako su uopće uspjele doći ovdje bez GPS-a. Svaki put kada sestra pozove nekog pacijenta, oni misle da je izgovorila njihovo ime i sumanuto se dižu sa stolice. A kada shvate da nisu dobro čuli, onda se tužno vraćaju na svoje mjesto. Među te starije osobe pripadaju i ljudi koji vole dizati druge ljude s mjesta zato jer su, eto, oni bolesni. Jebote, pa da ja nisam bolestan, ne bi ni bio tu gdje jesam. Opravdanje im je kao i svaki put naša mladost i njihova starost. Mislim da mi je to poznato od nekuda. I pošto mi od svega toga najgore samo čekanje u čekaonici, shvatio sam kako bi mi moglo biti bar malo lakše. Jednostavno, ne gledajte u nikoga. Ako vas netko primijeti, u tome najebali ste jer ćete se naslušati svakakvih priča do kojih vam nije ni najmanje stalo, jer želite samo to obaviti i vratiti se kući. Zanima me je li kod vas ista priča, odgovore ostavite dolje u komentar, hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme i pogledali ovaj video, pratite me na društvenim mrežama i na mojoj web stranici, budite mi dobri, lijepi, pametni, šarmantni kao i uvijek, vidimo se uskoro, a do tada, uživajte!